zapovjednika. Možda do sad je istekao odgovor negdje recimo za 50 ljudi. Možda su svi, možda će reći nacionalna stožer zapovjednik. Svakog od njih ne. Ali mi smo svejedno poslali pisma svakom vojniku, rekli smo mu i omogućili smo kroz zakone da oni koji su dobri da ih ponovno vratimo u sustav. Tako da smo i na to mislili. Što se tiče vojne policije, vojna policija je do sad pisala zakon, starom zakonu da se ustrajava ministarstvo obrane i u glavnom stožeru. Tako je pisalo i sad u starom zakonu. Oružane snage, starom zakonu, tako je pisalo. Što se tiče praksi, pola zemalja NATO-a, vojna policija se nalazi u ministarstvu. Mogu nabrojiti pola zemalja. Vojska je tako. U pola zemalja se nalazi u sastavu glavnog stožera. I to nema, to je praksa NATO. Mi smo napravili smo da vojna policija ostaje u stožeru zato što morali smo to staviti.